I pozdrav ljudi, danas ću vam pokazati kako da koristite Camtasia Studio 8. Znači to je neki program na kojem možete da editujete neki svoj video, ubacite intro i tako te stvari. Dobro, na početak kliknite ovdje pluska da ovdje treka, kako već se zove. Dobro, i idemo da počnemo. Početak, smanjite sliku, idete tu, na primjer, ajde ovdje ću ući i bacit ću ove slike, na primjer. I tu su te slike. Dobro, to je za početak. Onda, na primjer, ubacimo jednu sliku. Ovo, ok, tako, onda drugu sliku, treću sliku, četvrtu, idi bre, šta ovo? Tako, lepo se ubacim, samo sekunda, zatvorim. Dobro, idemo dalje. Znači kada sve ovo stavite ovako slike, možemo, na primjer, idemo na primjer, nešto da stavimo da onako kao, ajde na primjer ovo, smešno, da prevući ćemo preko cijelog ekrana, ovo štuca, brate, idemo pa ovdje, tako, i tako, i možemo tu da napišemo, dobro, čao, dobro, i tako, prije možemo sada da ovu sliku malo produžimo i stavimo ovako ovdje i pogledajte šta se desi. Dobro, ići će slika, ovo malo sad smur, hajde malo da promatamo, pa hajde do ovdje, dobro, ide slika i pogledajte, znači to se tako stavi, malo ovo i to se ja ponovo vrati na staru sliku i produži dalje. Dobro, znači imate tako to da funkcionišete, znači ovdje imate slike, na primjer ovo je intro, tu možete i ovdje napišete svoje ime, na primjer, dobro, evo na primjer ovo, tu izađe vaše ime, dobro, onda kad ovdje kliknete, ovdje možemo disknuti, izaći će vam ovo. Sa tim možete da snimate, ali ja vam ne bi preporučio da snimate sa Camtasia Studiom, ne zašto je loše to, nego prosto to je program za rezanje klipova i za tako neke stvari, nije za snimanje, tako da ovo ćemo isključiti. Idemo dalje. Dobro. Onda kad vi sačuvate klipa, nećete odmah da ga stavite na YouTube, the file, onda save project as, ili project, kako ko kaže, i samo save, primjer, gdje hoćete da stavite, izbirati save. Dobro, to je to, znači kad želite da postavite na YouTube je to ovdje, share, idete next i tu se stavite što hoćete i samo finish. Dobro, to je to, na primjer, evo ovo ću da stavim, tu napišem pozdrav i tako to, evo nisam mi provalio, dobro, i to možete tako da pomerite i onda tako idete, pogledajte, idemo klip i samo dođe poz, pozdrav iz Amerike, znači ovo ćemo isključiti.
Ovo ćemo sve da delete. Dobro. Šta bi još mogli za vezan Camtasia Studio da vam pokažem? Da, na primjer ovo. Tu možete tako staviti slike i na primjer evo ovako. Baš. Kako ovo funkcioniše? Ipak to ne znam kako funkcioniše. Ovdje ništa, ovdje ne znam šta treba, ne znam šta je ovo. Samo sekundu vidim nešto. Primjer, ajde ovu pesmu da ubacim. Ne može. Može samo ovdje. Da. Znači prvo morate pesmu ovdje da ubacite. Znači tu da vam bude. I onda tek ovdje. I to vam oko jedna velika linija izađe. I to tako podesiti koliko hoćete, na primjer. Ovako, pogledajte. Spinning TV. I tako vam to ode, možete da produžavate i tako i pasma duže ide i sve. Ajde ovdje izbrišemo. Dobro. Znači, to je to. To se tiče ovoga, što još mogu. Pa, ništa. Dobro, i to je to što se tiče Camtasia Studio. Vidjet ćemo se nakon gameplayu ili u nekim novim programima za snimanje. A do tada, čao!